Dobar dan, izašlo je sunce, slavim drugi dan Dana Republike, 30.11. Podsjećam se na drugo zasjedanje AVNOJ-a u Jajcu. Inače je ispod nule, ali je sve... 2. prosinca 2007. Nedjelja. Počela je pomalo zima, snježilo je, se utopilo. Sad smo u plusu, 1-3-4 stupnja, puše vjetar, bilo je sunčano, malo se naoblačilo. Sutra se ne radi zbog puštanja postrojenja kuma radi sigurnosti. Bez kape se više ne može hodati. Ovako sam bez kape samo zbog snimanja. A ovako mogu hodati, da se ne smrznem. Ponedjeljak, 3. prosinca. Drugi dan se odmara radi puštanja pogon. Prekrasno vrijeme, zahladilo je. Ovo je prava zimska oprema, neugodno puše. Pogled na zapad. Jedanaest sati je ujutro, šanirak spava. Nikoga nema vani. Ponedjeljak je, 9:30 ujutro, ne radi se, od subote zbog puštanja u pogon, sve je zaleđeno, međutim okolo staze su posute. Temperatura je oko nule, ali puše neugodan vjetar, tako da je osjećaj da je hladnije nego što u stvari je. Zemlja je potpuno zaleđena. Jedanaest sati je 16. prosinca. Malo prije je počeo padati snijeg. Već je bilo i vrijeme. Mislio sam se ići šetati, ali po snijegu baš i nije ugodno. Preko puta su bazeni, odnosno bazen. Radnici odmah posipavaju. Ovako izgledam začahuren. Izvan žice, mnogo ljudi vraća se sa vrećicama punih pića. Snijeg sve jače pada. Uskoro ćemo biti zameteni.
ručao sam i sad se vraćam u sobu. Snijeg i dalje pada. Blok 6 i u daljini moja soba na prvom katu, zadnja 2, 2, 3. Ćao Mario, buon Natale da Velimiro. Buon Natale Mario. Nedelja 23. prosinca, 11:30. I dalje tmurno, malo snijega, ali ne previše hladno. Idem na ručak. Uše, vrlo jaki vjetar. Kratak pozdrav iz hodnika pred internet dvoranom. Tu sam u internet dvorani gdje provodim dosta vremena, naročito jutro, pa i u nedelju. Okay, Sabrina, here we are in my office, and that over there is one of America's finest Marines on my computer right there. But here's my workmate, and he's a pretty crazy old man. Ain't no telling what he's about to say, but here you go. Good evening, or good morning, where you are, Sabrina. My name is Velimir. I am a good friend of your husband, Alan. He's a good man. Unfortunately, he is racist. He hates Martin Luther King, which I adore, but that's life. I wish you Happy New Year, happiness and health, and good life with my good friend, Alan. Hello? All right, say something in Russian. Dobro večer, mene zovut Velimir Rothschild, ja хороший друг от Alana. Vama mogu skazat s ožestvom ili tu sam 30.12. kao i obično u internet kafeju, a sad se idem malo šetati pa na ručak. Zima je ko vrak, puše i oko minus 15. A ja sam ispred sobe. Prekrasan, sunčani dan, nedelja, 2:30 popodne, idem se malo probat šetati, iako je neugodno hladno. Ne toliko hladno koliko vjetar puše, pa se onda ima veći osjećaj hladnoće. Predzadnji dan u godini. Ovako ja izgledam sav začahuren. To je naša internet prostorija. Ovo je moje računalo i tehničar podešava performanse. Nova godina, utorak, 1.1.2008. Vani je oko minus 10, ali sa jakim vjetrom ima se osjeća da je minus 30. Lijepo je. I ko zna šta me čeka u ovoj godini.
Poručao sam. 8. je januar 2008. Kreće se. Slika me moma, običaju. Slika, evo da tebe. Vojvođanin, krećemo iza Tirava. 9. siječnja. I drug kosti, pored tebe drug kosti, jel? Da. Evo možeš. Happy New Year to your family. And many other friends. Wait, pusti. Dobro, ja čekaj. Pusti samo, skire se. Pa ne spi. Tu sam u 757, blizu su Amsterdama, opet sam sa ovom Vojvođaninom i za sad je sve u redu. Imam najbolje mjesto u zraku. Evo nas u Amsterdamu, drug moma. Divelja. 22.1. kreće se za Amsterdam, nakon Poreča. Stigoh negdje 4 popodne 23.1.2008. kao da sam uklijenuo ključ u bravi i sad sam tu na minus 13 i puše neugodan vjetar, ali je sunčano. Nedjelja 10. veljače, negdje posle 1 sat popodne. Prekrasan dan, još uvijek je velika zima, minus 8 je, ali sa vjetrom se ima osjećaj da je minus 20. Idemo dalje, kaže Sanader. A ovako sam u punoj opremi, inače nezamislivo bez kape hodati i bez rukavica. Sedamnaesti veljače, nedjelja, 4:30 popodne, nema vjetra, krasna, sunčano vrijeme, svima polako popušta. Snijeg nije padao već mjesec dana, ali kako su temperature niske, još se nije otopio. Šećem se oko žice i prvi put nakon dugog vremena je ugodno. Nema ni daška vjetra, što je vrlo rijetko. Ali kapu skidam samo za snimanje. Još se uvijek ne može šetat bez kape, bilo bi prehladno. Ovo je najljepši komad šetnje. Potpuno u tišini. Pogled na sjever. Točno u 5 popodne. Istok, skoro je 6 popodne, pustili su nas ranije doma jer je nestalo struje na poslu, zapalo je malo snijega.
A ovo sam ja. A ovo sam bez kape. 24.2. Nedelja. 11. jutro. Stiglo je proljeće. Plus 5 nakon minus 15. Dobro jutro, proljeće. Budi se istok i zapad, budi se sjever i jug. To je moje stalno prebivalište. Ujutro, a u nedjelju malo duže. Nedjelja, 23. ožujka. Prekrasan proljetni dan. Vašar povodom kazahstanske nove godine. Бір машинаның 4 дөңгелегі жалпы мына телефондарыңызға ақшалай сыйлық ақна мерекелеріңіз құтты болсын баршаңызды.
su mi kolegice s posla. To je s posla, kolegice. Do you want this video? Stigoh u Amsterdam iz proljeća u Kazahstan u zimu.
Nedelja 6. travnja, godišnjica napada na Beograd 67 godina ranije. Prekrasan je bio sunčan dan, do sada sad se malo naoblačio, ali vani je jako toplo. Moje poduzeće organizira pijanku, idemo sada vidjeti. Narod se zabavlja. Posljednji pozdrav sobi gdje sam proveo 2 godine. S Bogom, Kazahstan. Još jedan put s Bogom. S Bogom, Tengiz. I had to bring the thermos anyway, so... Did they take your back? Pulsari! Pulsari!
nakon 3 godine. Doviđenja, Kazahstan. Пьем через ковер. Martina, želim ti puno uspjeha na novom poslu. Dobro jutro, 12. studenoga, u 9. jutro, snijeg se je otopio, tmurno je, ali još uvijek nije hladno. Sutra krećem doma. Prije puta, puno vas pozdravljam. Stigoh u redu po vlažnom snijegu. Dobro jutro, 4. prosinca, snježno jutro.